Vestanović je kazao za Sandžak televiziju da ovo što se desilo našim vjeroučiteljima i njemu općenito predstavlja veliku opasnost za dalji rad sa djecom u školama koje žele da slušaju predmet islamsku vjeronauku jer će ih učiti lice koje nemaju adekvatnu stručnu spremu za to. Ovaj problem je jako dubok i ovaj problem je ušao u sve kuće Bošnjaka. Nažalost, svjedoci smo bili da ovdje više brat sa bratom ne govori, otac sa sinom. Te rodbinske veze su pokidane. Zbog čega? Zbog toga što ljudi sad kao pripadaju jednoj ili drugoj islamskoj zajednici. Znači, ovo po islamu je neprihvatljivo i ovi ljudi pred Allahom Dželešanu koji su to uradili sigurno će imati odgovornost. Vjeroučitelj Ibrović posebno je istakao da dok je on predavao u osnovnoj školi Stefa Nemanja, 100% djece je pohađalo islamsku vjeronauku. Bio im je jedan od omiljenih predmeta. Hvala Allahu, ja sam se pokazao dobro u svome poslu, pa sam gledao da predstavim tu vjeru na lijep način, kako sam ja to umio da izvedem, da predstavim vjeru onakva kakva ona i jeste, pa sam im ubacivao u nastavu i razne zanimljivosti, obogatio sam im nastavu, donosio sam im video BIM, laptop, njima je bilo interesantno da gledaju razne emisije vezano za islam, to je bilo neobičajena nastava na odnosu na druge predmete. Ja sam gledao da oni vole taj predmet, trudio sam se da oni steknu ta ispravna uvjerenja, pa će oni kasnije sami učiti i dove i sve što je potrebno da oni budu onakvi kako će Allah Dželešanuhu biti zadovoljan. Vjeroučitelji su roditeljima za kraj poručili da paze kod koga će im djeca pohađati vjeronauku jer je to veoma bitno za njihov dalji pogled na život.